Znanstveno je dokazano da društvo u kojemu vladaju nered i nepravda ne može biti uspješno društvo. Ovu tezu zastupaju svi ugledni filozofi i sociolozi, ali i katolički sveci, na primjer Sveti Augustin koji kaže da je država koja ne poštuje svoje zakone velika razbojnička družina. U Hrvatskoj se nažalost događaju nevjerojatne stvari koje bi trebale izazvati pobunu javnosti, ali zahvaljujući medijskoj cenzuri ta pobuna se ne događa. U Hrvatskoj vlada opće društvena nejednakost, od radnog mjesta do zdravstvenih usluga, od poreznog tereta do sudske zaštite. Prošli tjedan smo ponovno svjedočili događajima koji se jednostavno nisu smjeli dogoditi. Jer kako je moguće da se prošli tjedan bivšeg člana uprave HEP-a Sašu Dujmića osudi na 10 mjeseci uvjetnog zatvora zato što je preko veze zaposlio sestru Josipe Rimac, dok istovremeno imamo javne dokaze kako je Plenkovićev glasnogovornik Marko Milić putem SMS-ova zapošljavao svoje prijatelje po državnim tvrtkama? Zašto dakle Marko Milić nije osuđen kao što je osuđen član uprave HEP-a? A prošlo tjedno uhićenje bivšeg nogometaša Darija Šimića svjedoči kako u Hrvatskoj ne postoje ujednačena pravila, niti postoji pravosuđe koje postupa po dokazima i zakonu. Jednostavno u Hrvatskoj je uspostavljeno kaubojsko pravilo zakona jačega. Pravosuđe u Hrvatskoj ne postupa po zakonu niti uopće razmatra činjenice po kojima bi moralo postupati, već jednostavno provodi interese moćnika, bilo da su u pitanju politički, medijski ili gospodarski moćnici. Znači Darija Šimića su uhitili i pompozno ga privodili s lisicama na rukama da bi tog istog dana taj isti DORH objavio da nema osnove da mu se određuje istražni zatvor. Šimić je uhićen jer je prije 6 godina dobio odobrenje za autokamp na nekretnini koja je u njegovom vlasništvu, ali tobože nisu sve čestice u građevinskoj zoni. Logično pitanje je što je DORH čekao 6 godina i čemu nakon 6 godina spektakularno uhićenje s lisicama na rukama? Činjenica pak da taj autokamp nikada nije zaživio, niti je u funkciji, jest dodatan upitnik. O kakvoj se aferi uopće radi? Čemu ovo teatralno uhićenje? Ako je dakle Dario Šimić uhićen zato što je dobio nekakvo rješenje koje nije u skladu s prostornom dokumentacijom, što se onda trebalo dogoditi Ivici Todoriću koji i dan danas živi u dvorcu koji koristi kao obiteljski dom, a taj dvorac je sagradio s građevinskom dozvolom za hotel? Građevinsku dozvolu za gradnju hotela Todorić je dobio od Bandićeve vlasti, zato što je ta lokacija zabranjivala stambenu gradnju. Znači Todorić izravno krši zakon. Kršio ga je za vrijeme Bandića, krši ga i sada, za vrijeme Tomaševića. Protiv Todorića nije postupao ni Dinko Cvitan, ni sadašnji Ivan Turudić. Koja je razlika između Todorića i Darija Šimića? Po Ustavu i zakonima različito, to jest selektivno primjenjivanje zakona nije dopušteno, a u ovim slučajevima vidimo razliku. Čemu onda služe zakoni i napose koga mi to financiramo svojim porezima? Jer i suci, i političari, i policajci, svi oni su naši zaposlenici koji su dužni držati se zakona i to prema svakome jednako. U Hrvatskoj, na primjeru Darija Šimića i Ivice Todorića ili osuđenog HEP-ovog direktora i Plenkovićevog Marka Milića, vidimo da je pravosuđe platforma preko koje se provodi samovolja moćnika, ali se putem pravosuđa uništavaju i pojedinci koji nekome stanu na put. Ovo organizirano zlostavljanje hrvatskih građana koje provode sudovi ne pričinja samo materijalnu štetu, odnosno štetu materijalne prirode. To pravosuđe krši temeljna građanska prava i ono dovodi čak i do gubitka života. Jedna od sutkinja čije neprofesionalno i protupravno djelovanje stvara opću nepravdu, ali je dovelo i do gubitka mladog života, jest sutkinja Ana Kovačević. Ana Kovačević je kao sutkinja Općinskog suda u Zagrebu donijela preblagu kaznu Davidu Komšiću koji je svoju djevojku Kristinu presreo na cesti i zlostavljao ju. Naime, taj Komšić je sa svoja 2 prijatelja u gusto naseljenom zagrebačkom kvartu Bukovac prisilno zaustavio svoju bivšu tadašnju djevojku Kristinu, izvukao je iz auta i tukli su je i razbili joj auto. Ovo brutalno nasilje sutkinja Kovačević je kaznila s blagom kaznom, nešto više od godine dana zatvorske kazne, obrazlažući da Komšić još nije osuđivan. Istina je pak da je Komšić bio osuđivan, istina nepravomoćno, i to zato što je usmrtio pješaka na pješačkom prelazu. Znači, u trenutku kada sutkinja obrazlaže nisku kaznu s tvrdnjom da je Komšić neosuđivan, on iza sebe ima prometnu nesreću sa smrtnom posljedicom. Ovo je nedvojbeno ciljano i neodgovorno suđenje, točnije pogodovanje tom Komšiću kako bi isti dobio što nižu kaznu.
Sutkinja Kovačević obrazlaže pak presudu neviđenim laganjem i tvrdnjama koje su nestvarne. Znači uz tvrdnju da Komšić nema problema sa zakonom, ona tvrdi i da ta dva prijatelja koja su skupa s Komšićem tukli djevojku nisu tako jako sagriješili jer su, tvrdi tu sutkinja, tukli djevojku Kristinu kako bi se dokazali svome prijatelju. Ovo nije skandalozno obrazloženje, ovdje je u pitanju neviđena drskost i primitivizam. Posljedica presude sutkinje Kovačević jest ta da je David Komšić bio na slobodi te je nakon nekoliko mjeseci ubio 18-godišnju Kristinu. Da je sutkinja Kovačević bila savjesna i donosila odgovornu presudu, ona je morala Davida Komšića uputiti u zatvorenu psihijatrijsku ustanovu. Na taj način spasila bi život mladoj Kristini, ali i samome Davidu Komšiću, koji je počinjenjem ovoga teškog zločina i sebi uništio život. Što se dogodilo sutkinji Kovačević nakon ove opisane tragedije? Naravno da nije kažnjena niti procesuirana. Upravo suprotno, ona je od zloglasnog tijela, koje se zove Državno sudbeno vijeće, promaknuta u viši županijski sud. Naime, korumpiranoj vlasti trebaju suci izvršitelji, koji nemaju ni profesionalnih uvjerenja, ni moralnih skrupula. Sutkinja Kovačević je višestruko pokazala svoju beskrupuloznost. Naime, sutkinja Kovačević je u obrazloženju oslobađajuće presude Tomislavu Horvatinčiću za posudbe iz tadašnje NK Croatie tumačila da je od 119 milijuna kuna posudbi 90% vraćeno. Znači za sutkinju Kovačević iznos od gotovo 12 milijuna kuna i nije neki visoki iznos. Međutim, kada je u pitanju iznos od 350 eura i nezaštićeni obični ljudi, onda je sutkinja Kovačević brutalno stroga. Prošli tjedan, naime, sutkinja Kovačević je potvrdila optužnicu u takozvanom slučaju Stanice za tehnički pregled Gospić. U ovoj izmišljenoj aferi USKOK je 9 mjeseci prisluškivao zaposlenike Stanice za tehnički pregled Gospić zbog navodne korupcije. Rezultat tog silnog angažmana strašnog Turudićevog DORH-a jest uhićenje 16-torice Ličana koji su optuženi da su u 9 mjeseci izvršili korupciju u visini od 350 eura. Da, dobro ste čuli, 350 eura, što će reći 21 euro po osumnjičeniku. Stvarni pak razlog ove sramotne pravosudne akcije jest zastrašivanje zaposlenika stanica za tehnički pregled po cijeloj Hrvatskoj, da što strože maltretiraju građane na tehničkim pregledima i da ih zbog sitnica vraćaju na ponovne preglede. A motiv cijele priče jest osigurati što veću dobit sumnjivoj tvrtki Centar za vozila Hrvatske. Ovaj slučaj je još jedan primjer da pravosuđe djeluje kao produžena ruka korumpiranih moćnika. Sutkinja Kovačević dakle prošli tjedan potvrđuje optužnicu, primjerice protiv jednog osumnjičenog, i to zato što je taj nazvao svog poznanika da se raspita jesu li mu traktorske gume dovoljno dobre za proći tehnički pregled. Taj Gospićanin je promijenio gume i najnormalnije prošao pregled, ali ga je USKOK zbog razgovora od 90 sekundi u kojemu nema nikakvih pogodovanja uhitio u 6 ujutro bez sudskog naloga i 16 sati ga držao bez da je mogao telefonirati. Svi ovi argumenti za sutkinju Kovačević ne postoje. To što su suci dužni utvrđivati činjenice i što su dužni biti nepristrani, to njih ne zanima. Suci, naravno ne svi, donose presude po nalogu ili zbog primanja mita i o posljedicama tih presuda ne razmišljaju, a obrazloženja su im više nego egzotična, to jest sramotna. Sjetimo se presude sinu tajkuna Primorca, koji je autom usmrtio 2 djevojke u Makarskoj, a sud mu je dao neku smiješnu kaznu uz obrazloženje da je on iz ugledne obitelji. Kada umirovljenik napiše na društvenim mrežama da Plenkovića treba gađati jajima, onda policija pod rotirkama uhićuje tog umirovljenika. Ali kada Vladimir Šeks meni zaprijeti likvidacijom, onda ga policija mjesec dana ne ispita, nego Šeks sam došeće do DORH-a i diktira im zapisnik. Vratimo se formulaciji Svetog Augustina o državi bez pravila. Svi znamo da od razbojnika normalan svijet jednostavno bježi, a država koja ne poštuje svoje zakone jest razbojnička skupina. Hrvatski građani bježe od razbojnika, ali od razbojnika bježi i strani kapital, to jest strani investitori. A sva ta bježanija za posljedicu ima niske plaće i bolesno visoke cijene. Ako Branko Bačić proda državno zemljište za 6,5 eura po kvadratu, a zemljište je procijenjeno na 190 eura po kvadratu i unatoč toj činjenici koja je javno objavljena Bačić nije uhićen, onda je to dokaz da se u Hrvatskoj zakoni ne primjenjuju. A to je pak poruka svakome da u Hrvatskoj ne funkcionira vladavina prava.
Društveni nered koji generira pravosuđe, a to im omogućuju političari i mediji, jest glavni i temeljni uzročnik svih problema u Hrvatskoj. Te osobe koje stvaraju ovu nepravdu imaju svoje ime i prezime. Oni imaju svoje funkcije, oni se voze u autima koja mi kupujemo i plaćamo i oni nas lažu putem medija koje mi financiramo. Rješenje opisanih problema postoji. Ono se zove jednakost i poštivanje zakona. Taj cilj nije nikakva utopija, već je naše pravo. Mi Hrvati imamo pravo na uređenu državu kao i svaki drugi narod u Europi i svijetu. Mi u Odlučnosti i pravednosti smo posvećeni tom uzvišenom cilju i mi se ne bojimo nikakvih korumpiranih i gramzljivih moćnika. Zato nas podržite, jer samo uređena Hrvatska može biti i uspješna Hrvatska.